Não, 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 não. Činjenica je da sve od čega se sastoji svijet mora postati sredstvo za proizvodnju ili je u potrebu preko polja zaboraviti brojni korak. Panika od predlogog zadržavanja na jednom mjestu. Panika da će intencija mog dolaska stići prije. Panika da sam prišao s krive strane svijeta. Panika da mi je sjena neprestano iza leđa. Možda nešto što im uporno sjedi između prstima. Sreću ili slučaj. Trčanje zvuči kao neprestano padanje, pri čemu ne ostaje dovoljno vremena ni za ustajanje, ni za osvrtanje. Pa se čini da tijelo neprestano pada, a ne diže se. Tijelo pada, i opet pada, i opet pada, i opet pada. Što će tu biti za 50 ili 100 godina ovoga, da li bi mi igrali pod vodom tu predstavu, s obzirom na ono što nam dolazi ovoga. I tu je zapravo na neki način se otvorilo ono pitanje koje je donijelo i treći dio trilogije, rad panike, koji smo mi eto nesretno planirali prije 4 godine, još upravo ovako kako sad tu izgleda.
i nismo predvidjeli da će rad panike biti predstav koja će nastati u vrijeme panike, u vrijeme ovoga krajnje kontrole, u vrijeme u kojem se sjatilo sve ono što vi imate do ogromno predivno zeleno polje kojem ne vidite baš ovoga, u kojem ne vidite tu infrastrukturu dok ne zađete negdje na rukove. I ovoga, pokušali smo se kao i u ovom polju ovdje gubiti i ta predstava je završavala tu grobnim rupama koje smo iskopali na dnu te velike rupe. U Zagrebu smo imali negativ te predstave, opet dakle neka vrsta obrnute situacije, dakle ide od raznih iskopa i kad smo kopali te rupe, ovoga, vidjet će se negdje na kraju ovog videa, jer izvođačice na kraju dođu ovoga, izvoditi završni dio predstave. Neki početak i kraj na ova dva videa, ovoga, te trilogije, koju nadam se da ćemo možda, evo, Miranda je najavila taj jedan zahvat, možda, nadam se da nije... Sve tri, možda nije...